U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno oblačno, mjestimično sa slabom kišom na zapadu i sjeveru, u ostalim krajevima uglavnom suvo. Tokom dana i popodne promjenjivo i pretežno oblačno uz povremenu kišu koja će zahvatiti većinu krajeva, ponegdje će biti i sunčanih intervala. Dnevna temperatura danas se kretala od 15 do 21, a sutra od 14 do 18 stepeni. U utorak se zadržava promjenjivo vrijeme uz sunčane intervale, a mjestimično će biti i prolazne kiše ili pokoji pljusak. Dnevna temperatura od 14 do 20 stepeni. U srijedu promjenjivo vrijeme uz mjestimičnu kišu ili pokoji pljusak sa grmljavinom, dok će na sjeveru ostati suvo i sunčanije, temperatura od 15 do 21 stepen. U četvrtak pretežno sunčano uz malu ili umjerenu oblačnost, a u Hercegovini promjenjivo oblačno sa mogućnošću za kratkotrajnu kišu ili pljusak sa grmljavinom, dnevna temperatura od 15 do 22 stepena.